Hvala mi si, Marija, dobrodošli u još jedno izdanje emisije In Familia Day. A danas su s nama u studiju posebni gosti, dvoje glazbenika, supružnici, roditelji troje djece, Kornelija i Jakša Papafava. Hvala se Marija, dobrodošli. Uvijek je. Evo, sestru Palić možda bolje poznaju naši gledatelji jer i gledaju vaše spotove na Laudato televiziji. Jakša vama možda znaju i ime. Vi niste toliko iz duhovne glazbe, ali ste glazbenik. Govorit ćemo i o vašim životima, odnosno vašim karijerama, ali ovdje smo se prije svega pozvali kao bračni par i kao roditelje. Pa ajmo onda od onih početaka da vas upoznamo. Kornelija, najprije pitanje vama. Kako ste se upoznali i kako ste znali da je Jakša Baš čovjek s kojim želite provesti ostatak života. Je li to bilo povezano s tim vašim glazbenim afinitetima? Pa zapravo je, da, ovaj... Radili smo oboje taj isti posao. Vikendom smo svirali gaže, svadbe. I um, on kaže, upoznavali smo se sedam puta. Ja se toga stvarno ne sjećam. Uh, zapravo priča ide o uh, tu da sam ja godinu dana prije nego što smo se upoznali godinu i pol tako nešto ja sam se taman bila obratila i imala sam baš dogovor s bogom da sada bože molim te ali da moj budući muž bude u vjeri i više ne želim lutati i javio se on i ja sam iskreno njega nisam doživjela pretjerano jer sam bila okružena ljudima, odnosno znala sam kako ljudi u, u tom okruženju, taj noćni život, svadbe i gaže i tako dalje, kakav je zapravo njihov pogled na ženu. I moja ideja je bila da ono, zapravo ne ideja, moja na neki način uvjet je bio Bogu da, da se ne udam nikad za muzičara. I mislim kako je to za meni Bog kroz život toliko puta pokazao da neke i moji planovi apsolutno, apsolutno nisu njegovi planovi. I on se javio. Ja sam uh, ono kao počela, dopisivali smo se i počeli smo se i viđati i, uh, i shvatila sam kako zapravo uh, m, već dugo nisam upoznala osobu sa tako čistim srcem kao što, je, kao što on ima iako mi to nekako ne ide skupa jel, sa tim svijetom. Ali eto, s vremenom je Bog počeo moje srce otvarati za njega i ja sam sve više i više uviđala tu neku ljepotu bez obzira na to u kakvom okruženju, u kakvom svijetu i s kim se on druži. Tako da, eto. Jakša, kakva je vaša priča? Jeste vi tražili ozbiljnu, ozbiljnu ženu, ozbiljnu vezu i vam se neli jednostavno svidjela? Pa ja bi, ja bi se onda isto malo vratio unazad nazad do tog trenutka našeg upoznavanja. Možda recimo evo, to vrijeme studija, ekono, studirao sam ekonomiju. I, o, i za to, isto to vrijeme sam se bavio glazbom. Znači, najme tamburaš sam sviram od devete godine tamburu i, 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 kroz, i kroz za vrijeme studija sam puno svirao, puno putovao. U život je baš ono bio u, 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 tom, u tom nekom smislu onog razmišljanja onog vremena punim plućima se živjelo uspio sam završiti fakultet uspio sam ne znam svašta nešto doživjeti mogu reći da sam se od crkve stvarno udaljio ono ono kilometrima daleko od crkve čak, čak mogu reći da sam u jednom periodu života vjerovao da sam ateist i često sam sudjelovao u, u, u razgovorima sa o tome ono kako je vjera, crkva, kako, ono, klasične priče, izmišljotina i, i kak, sve to ne, priča. I stvarno sam ono, udaljio se maksimalno od toga, ali život je išao. Život je išao sto na sat i stvarno je bilo stvarno je bilo zanimljivo i, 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 ono, tako je trebalo nekako biti taj period života, ali uviđao sam stvarno neke praznine koje ništa nije moglo nadopuniti. Baš ono, volim često posvjedočiti priču kad sam dan kad sam završio fakultet baš kad ono nakon što mi je uh, profesor stiso ruku i ono čestitao i dao uvjerenje da sam diplomirao nakon onog cijelog tog vremena u kojem se trudiš završiti te ispite ono znojiš se strepiš pred uh, tim tremu imaš od ispita svašta nešto i ovaj, mislio sam ono kad završim to će biti proslava ono tjedan dana to ću ono aj, jedva čekam na kraju evo, profesor mi čestitao ja se sjećam samo da sam izašao s fakulteta, ono prvo što sam napravio nazvor roditelje da im javim tu vijest, nakon toga sam otišao na kamenita vrata, ne znam ni sam kako sam se sjetio kamenitih vrata, otišao na kamenita vrata i jedno pa ono sat, sat i pol dušu ispuštao, u suze, je razgovarao sa bogom s kojim ono, dugo dugo nisam imao nekog kontakta i ovaj tak i onda u svim tim nekim situacijama se javljalo. I puno, bilo je puno tih situacija, pa ne znam, vraćanje sa svirke na badnjak, prolazim baš koračanskom cestom i gledam kako završava ponačka i tisuće ljudi iz crkve, a ja, ja onako... Bože, kao, šta, je, šta je ja slavim, ono... Evo, jedino što imam na badnju večere je pun džep. Realno nemam uopće razloga za nekakvo slavlje, ni, ni znam. Ono dječačko o Božiću se odavno... Odavno isklapilo. I, ovaj, I tako je to, to vrijeme prolazilo i ne mogu reći da sam imao nekih većih problema s nekakvim porodcima, ali evo, neposredno pred moje obraćenje mogu reći da sam upao u ono, nekakav vrtlog bluda, ajmo to tako nazvat, ono, gdje sam zapao u nekakve probleme u kojoj sam možda onako se poigravao sa životima više ljudi i, i stvarno onakva situacija šta bi se u žargonu reklo danas ono dno dna. I u tom nekom vremenu jedno, usrećamo se Kornelija i ja po ne znam koji put i upoznajemo se opet. Ona kao uvijek mene upoznaje. Tako dakle, stvarno izgledalo da me je stvarno zaboravila od zadnji put kad mi se A sretali smo se često jer smo bavili bavimo tim sličnim poslom. E, I ovaj... I sad, evo, ta noć bila jedna i mi do jutra pričamo. Crkva, vjera, teme i predbašna čistoća tema, ne? I sad, ja sam poznavao do sada je samo jedan par koji je živio to i mislio sam, aj super, to su jedni jedini. To... Ja stvarno u svom okruženju, znači unatrag 10-15 godina, to nisam sretao. I mislim, ono, i slušam ja, ona meni to tako dobro priča, tak, tak, s takvim žarom, s takvim, ono, sve što govori, tak mi, ono, sjeda lijepo na srce. I, a ja, ono, u pozadini kaljuža, ono, ono, problemi do, do, do vrha glave i ništa tako sretnemo se tu večer sretnemo se drugu treću večer opet priča ista tema do jutra ono mi ono pričamo ono o tome i, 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 i tako su tu počele neke iskre stvarno smo se počeli družiti. i došlo je vrijeme da ja dođem na misu mogu, ono poguram tim svojim problemima i potaknuti razgovorima s kunelom mogu stalno reći da me ja nije nagovarala nego jednostavno tako osjetio sam ono pa ja jedno mogu gdje se mogu obratiti još da ne, nešto promijenim je ono doći kući, ne? I dolazim, dolazim na Svetu misu jednu nedjelju u crku Svete Mate Slobode na Arunu. Ulazim unutra, unutra standardno gomila ljudi. I ako ne li je vodila zbor ne, baš u Svete Mate Slobode nedjeljom na večer. I došlo vrijeme pričesti. Došlo vrijeme pričesti one kolone ljudi za, za pričest se stvaraju. To je ono, stvarno impozantno uvijek za vidjeti šest do osam kolona. Ja, ono, ja na misli nakon sto godina. I gledam i to traje i traje ta pričest. ono, što su mi slike moje pričesti i, i gledam i mislim si ti sam ja ono, s ovo vrijeme di, di sam šta radim ono zašto, zašto, nisam došao kući ono baš sam osjetio ono osjetio sam da želim da se želim se tu vratiti, želim, želim da je ovo moj dom i isto vremeno sam sjetio da, da tu pripadam i rekao sam ono, Bože, jedino uz tebe mogu izaći iz ovoga, iz ovih problema i jedino ono, želim biti tu i želim više nikad ne otići. I tako je, naša veza u tim, na, s tim nekako počinjala i sve više smo se družili, razgovarali, odlučili, odlučili smo se definitivno na, da ćemo živjeti brevacnu čestoću i i tako, evo, to je bio neki naš početak. Moram tu letiti. Nevjerojatno je zapravo da prvi vaš zapravo intenzivni susret, razgovor, vi ste razgovarali o predbračnoj čistoći. Mislim, danas je to djevojkama veliki problem jer i one obično su nekako žene, odnosno djevojke, sklonije živjeti predbračnu čistoću i zapravo imaju problema jer teško pronalaze razumijevanje sa dečkom koji im se sviđa. Da. Kako ste se bio hrabrili? Ili je to bilo ono kao Čest, tako ovdje ne položiš. <laughs> Zapravo radi se o tome da ja prije nego što sam jakšu poznala nisam živjela čistoću prije braka. I na neki način moje isto imala sam sličnu situaciju kao i onda sam se tamo sa nekih 14-15 godina nakon sakramenta potvrde isto odvojila od crkve. Odnosno ne od crkve nego od duhovnosti ja bi čak rekla. Više bliže tog nekog odnosa s Bogom. I kako kad se odvajaš jednostavno jedan drugi grijeh samo se ljepi na tebe kao ono... Ono, ona, kak se zove, dvostruka ljepljiva traka. I radi se o tome, ono što sam na početku spominjala da je moj deal sa gospodinom bio da ja više ne želim. Ja sam se toliko bojala tog odvajanja od njega nakon što sam opet došla nakon što sam se opet obratila, sam se toliko bojala toga. Znala sam da je zapravo to prva i najvažnija tema i razlog zbog kojeg se čovjek na neki način odvaja od Boga. I to je bio moj nekakav stav prije nego što smo uopće krenuli i nisam se navezala. Znala sam da ako se, ne, ako se na početku navežem, da će to biti kasnije jako teško onda odvojiti. I rekla sam, Bože, ok, može, može muzičar, može tamburaš, ali pod uvjetom da ti nekako iskreiraš priču, jer ja uh, se stvarno više ne želim baviti uh, svojim slabostima, očito ne mogu. I ja sam samo jednostavno na prvom susretu rekla ja želim živjeti čistoću prije braka. Sjećam se da je to njemu bilo ono... Pa kaš, kako sad? Sad ti meni na neki način to pričaš, a nisi ni ti živjela na takav način. Ali upravo se o tome i radi. To je zapravo na neki način njemu bio još bolji argument kasnije kroz vezu. Tako da, eto, bila je, bila je moja čvrsta odluka. Nisam znala kako ću to izvesti. Pogotovo obzirom da on se tada još nije ni obratio. Ja ne znam kako uopće njemu pristupit. Uh, ali, eto, bila sam dosta čvrsta o tome i mislim da je upravo taj stav muškarcima općenito stvori tu neku još veću još veći interes i, interes i mislim da je to njima važno u suštini jako. Da, zapravo su brojni plodovi predbračne čistoće o kojima su i brojni parovi tu si zapravo koliko se par uistinu upoznaje kad, kad živi čistoću jakša ali ovo mi je zanimljivo što ste rekli da vam je to zapravo godilo evo, to. bez obzira što niste živjeli takvim načinom života što ga niste možda ni razumjeli i što na neki način evo čovjek uživa u žicima, ali ipak osjeća i posljedice takvog načina života. Pa da, ja sam stvarno posljedice na neki način na svojoj koži. I, i kažem, kad, je on, kad sam s njom razgovarao o tome i kad sam nakon nekog vremena došao na Don Damirovi nauke u studijenski centar, znači kad sam ja vidio tu gomilu mladih ljudi, kad sam i upoznavao društvo sa Aruna i sve ove naše današnje, današnje prijatelje zajedničke, znači ja nisam mogao vjerovat da zapravo toliko ljudi to sa tolkim žarom živi i želi živjeti. To je onak, to nije mala brojka, to, nisu ono da, to nije manjina. Kako sam ja. ja sam mislio da to stvarno ono sto rijetki, da to ono ne postoji, da to neka stara vremena. I ovaj... stvarno, kako ona meni to pričala meni ja sam stvarno osjetio ja to želim živjeti to je jedini način da činilo mi se kao jedini ne kažem da, da brakovi koji ne dođu na taj način do braka da, da sad neće biti ovakvi ili onakvi ali meni se u tom trenutku činilo da je stvarno to pravi put da, da se dobro pripremimo za taj brak i da na kraju ovaj kvalitetno kvalitetno stvorimo taj odnos i poštovanje jedan prema drugome. Evo, je bilo teško? Pa je. Bilo je, bilo je teško, ali isto tako je Bog nam je stvarno dao milosti tu da, da, da izdržimo i da... Ej, išlo je nekad teže, nekad lakše. Molitva je uvijek tu bila da, da, da lakše stvari. Ja, ja bi čak u jednom... Sorry, prekidam te. U, u, rekla da čak u jednom trenutku je bilo teže meni nego njemu. No. I, ali sam se nekako vraćala na taj... Pardon na taj izvor, na taj početak, kad sam ja osjetila, sam baš dobila to dubinsko poštovanje od njega i vidjela sam kako on to još uvijek drži. On je to stvarno shvatio kao ozbiljan zadatak do te mjere da je i on to sebi poželio. Znači, i, i, i to je davalo snagu da ima, ovo stvarno ima smisla. Da. Ja, ja, ja mogu posvjedočiti da sam stvarno imao milost ono od boga i, i sreću da sam stvarno mogao promijeniti život maltene ne preko noći bez da se u nekim stvarima se nisam trebao uopće mučit znači stvarno sam to ostavio ono iza sebe i <kuh> evo stvarno gurne je bila spomenula da nije htjela muzičara da muzičari žive takvim načinom života kako su reagirali vaši prijatelji jeste li podijelili s njima tu, pa... tu činjenicu vaše veze Jel' im to bilo pa kako, neobično? Kako sa kim? ono prilike sam znao ko može čuti to, to i ko će to kako prihvatiti. Nisam nešto sad širio na sva usta, ali, ali znali su oni da je, da je to u pitanju neka drugačija, drugačija veza jer su znali Korneliju da je oko crkve da pija duhovnu glazbu i tako. I, ja bih rekao da da ne treba se uopće puno tu truditi i i pokušavati nešto do, ljudima dokazivat nekakve ne treba uopće treba pustiti jednostavno Bog da djeluje i s vremenom s vremenom se stvarno stvari Bog nas jača Bog nas či, Bog ojačava naš karakter odnosno Mijenja nas. mijenja nas i, i, i stvarno i mijenja i ljude oko nas i stvarno treba pustiti Bogu da djeluje i treba biti strpljiv. Jel ono, ništa ne možemo napraviti mi sad. Sad ću ja ljudima objasniti. Sad ja želim to živjeti Argumentirat. ovako. Argumentirati. Da. da. E, koliko dugo je trajala veza? Kako je A, pa, došlo do odluke za brak? Pa sad jako brzo zapravo. Da, mi smo hodali možda nekih šest, sedam, pa šest, manje. Mjeseci, šest, mjeseci, da, mjeseci kada, kada kada smo shvatili da jednostavno to je to. Zapravo na početku same veze smo mi doživjeli neke ne znam, suočavanja jedan s drugim načini života promjene i Bog je, i moje srce mijenjaju. Bez obzira na to što sam se ja godinu i po dana prije njega obratila, ali opet mi je davao iznova nekakve ovaj, um, mi, smo mi se vjetar ono, u leđa, da. Pardon. Krenuli smo sa svim kartama na stolu. Ono, ja, ja prvi, ne, ono, stvarno... Skrcali smo sve ono, na stoli. Šta ono, ćemo? Jel možemo? Ne možemo? Da, ovo sad... Možda je sad na početku zvučalo kao da sam ja nešto tražila. Pa ako ti to ne možeš ispuniti, onda ništa. Ne, stvarno nije bilo tako. Ja sam ono, baš dobila ono sliku muškarca ispred sebe, bez obzira što on po sebi nije bio takav kakav sam za, baš u tom trenutku zamišljala. I onda je u principu sedam mjeseci je bilo sasvim dovoljno za, za tu odluku i Godine. bilo nam je skroz zapravo jasno. Da. Nakon godinu i četiri. Tri i pol mjeseca je bila u To se već onda... Tako je ovdeme. reagirala obitelj, je li bilo pre rano je? pa nemojte još. Pa moji su zapravo vidjeli po meni da sam mirna, da sam sretna, da ta veza dobro utječe na mene. I nekako kako sam rasla kroz to obraćenje svoje, tako sam i njima vjerojatno davala i sliku da, da je to dobro što se sa mnom događa. Tako da moji nisu, nisu pretjerano se ništa čudili, niti premišljali. Ali eto, možda je njegovima bilo malo čudno kako sad odjednom jakša je mi da u crkvem se ženi. Tako da, da. će vam možda on bolje ispričati. Pa dobro, da, tako, tako je bilo, kako si ti rekla. Nije, nije, bilo baš sad sam tak lako to prihvatiti, ali su poštivali ono, poštivali su ono, odrastao sam čovjek i mogu donositi svoje odluke. I ovaj, podržali su i poštivali su, ali da su malo bili u šoku, jesu, da. Kad ste se vjenčali, kako je izgledao početak braka? Je li to utvrdilo da ste napravili, odnosno donijeli dobru odluku? Mogu ja? Možeš. <laughs> zapravo, ja mislim da jedinu napast, mislim napast, koju smo imali vezano za tu odluku, bila je večer prije nego što smo se ženili. To je, mi smo zapravo toliko bili sigurni da je to to, da uopće nismo previše niti pričali o tome šta ako ne znam, fulamo. Ali večer prije je bilo ono, sjeli smo, uh, otišli smo na kamenita vrata, pomorili smo se, otišli smo na večeru i samo ono, puf, rupa, gledamo se, jedan drugi. Šta, jesmo ja i ti fulali možda? Je to to? Vidim ja, to se u meni događa i svjesna sam, svjesna sam toga jer su nam ljudi govorili da će biti tih napasti, a mi do tog trenutka stvarno nije bilo tih problema gledam njega, a on isto zbunjen. samo smo stali. I rekao, šta se može dogoditi? Možemo fulat? Ma nema šanse. I onda smo ono rekao, ajmo ja i ti prespavat pa ćemo vidjeti ujutro. I onda smo se ujutro probudili onako kao da se bojimo jedan drugog nazad. Halo, kak si? Dobro sam. Uf, i ja isto. Ajde idemo. <laughs> Tako da, bilo je baš ono interesantno. Da, ta, ta večera prije svadbe je bila čudo. Dosta, dosta Gledali smo bila. se i ono smo mi možda ono kak se veli, zabrijali neka i neki film krivi kaj sad. Mi smo se baš jako dobro slagali kroz vezu, nikadom no, sve smo raščistili i odnose i da želimo imati djecu i financije. Puno toga smo mi u, bra, u Bože u vezi uh, iskomunicirali već. Tako da nam je to bilo zapravo jako čudno šta, šta se sad događa, ali to je baš bila ono klasična napast. Da. To je postalo vrlo jasno sutra i odmah. Da, baš mi je drago da ste to podijelili, mislim da brojni parovi to upravo tako doživljavaju kao onaj jedan posljednji pokušaj onoga da nas da. zapravo od, od, od te, to, tog sakramentalnog zajedništva odvoji. Dobro, početci braka, kako ste se skučili, kako ste se snašli jeste li imali riješeno stambeno pitanje? Bogu hvala jesmo, da. Evo, to je pripao, meni je pripao stan obiteljski. Mi smo se odmah Treći dan od svadbe bacili u adaptaciju stana i onda je to, taj prvi period je bio dosta isto užurban. Adaptacija stana, puno, po, puno angažmana s moje strane, s njezine strane, u poslovnom smislu, tako da... Ja Jel bilo onih svađa, ono što kažu, a vidjet ćete kad se oženite, svađat ćete se oko boje stolnjaka, zavijesa mm, i da... Ne, možda je samo malo ovaj oko, ja sam, nismo imali puno vremena zajedno te neke stvari raditi, pa ti se tipa ja bi se, ne znam, možda naljutila na njega što nije možda malo više kontrolirao majstore, ali <laughs> ali vrlo sam brzo shvatila da on jednostavno nije konfliktan tip, tako da mi je, sam na neki način prihvatila da ću možda morati ja neke stvari preuzet, ali samo odnos na početku braka, pa dosta dobro je to išlo i dalje, samo što su nam e, poslovi, to što je on isto spomenuo, meni je, meni je baš posao krenuo jako uzbrdo i puno angažmana sam imala i na televiziji, i studiju i tako dalje. On je svirao vikendom isto. E, tako da zapravo neke, neke stvari koje smo planirali, odnosno razmišljali u vezi, kao da su na neki način pale u drugi plan. I onda prođe neko vrijeme, i počnemo razmišljati o tome kad će djeca jel i tu je, tu je bilo par nekih situacija gdje meni su zapravo doktori govorili da ću ja jako teško moći, moći začeti i prvo vrijeme nisam puno razmišljala o tome ali kad već neko vrijeme prođe u braku vidiš da je sve dobro jednostavno počeš se prisjeća toga da li nešto nije u redu sa mnom i nakon koliko, te, šest, sedam mjeseci braka uh, sam uspjela ostati trudna. Iako mi je doktor u tom trenutku kad je baš obavljao pregled rekao da ako je ovo trudnoća to je jedno veliko čudo. Ja sam onako rekla, aha, dobro. Znači hvala ti Bože, ja znam otkud je to čudo. Uh, I um, jako kratko nakon toga možda... Šest, sedam tjedana trudnoće. Imala sam spontani pobačaj. I možda mogu reći da sam to dobro podnijela na van, ali iznutra mi je to zapravo podsjetilo me na sve moje strahove koje sam imala, a moji strahovi su bili da ja neću moći biti mama. I onda tak smo ostali... Tek tad smo zapravo počeli ozbiljnije pričati o tome. Postali svjesni da možda ćemo živjeti cijeli život ovako, bez djece. I mi smo to kao prihvatili, jel? E, I onda što se... Onda se dogodilo... Bilo, nakon, vrlo brzo je bao, Vrlo brzo, znači mi smo to prihvatili. I nakon možda manje od mjesec dana ja sam opet ostala trudna. I sad ja onako već gledam dobro. Znači, medicina je jedno sve ostale nešto drugo. I zapravo, ja mislim da mi nismo bili toliko ni svjesni šta Bog radi u našim životima. Ali smo bili svjesni da nam želi dati do znanja da ono što mi mislimo da je gotovo, da to stvarno nije tako. I kroz, kroz tu djecu je toliko puta pokazao da su naši planovi toliko zapravo njemu smiješni da smo nakon nekog trenutka jednostavno prestali planirati. Ja baš s moje strane on, on je jako veliki planer, on voli sve imati na papiru, ali ja sam toliko ozbiljno shvatila te, te neke božje intervencije da mi je stvarno nekad baš bez veze planirati nešto. E, ja čaka, koliko vam se život u smislu karijera promijenio nakon što je došlo najprije jedno dijete pa vrlo brzo još dvoje? E... Pa, sad možda sam ja krivi za, kriva osoba za to, jer se, ja ne mogu reći da se meni nešto puno promijenilo, osim, ok, je, smanjio se drastično taj neki interakcija što se tiče društvenog života, ne možeš više biti u kontaktu sa puno, jednostavno ne stižeš fizički, ali... Čak što je vrlo neobično, ja sam tokom ovih svih znači, dolazaka naših troje klinaca, ja sam u to vrijeme normalno dalje uh, radio sa svirao, sa, svirao sa svojim bendom. I studirali. I radio. E, hvala ti, Da. Uh, I ra, i uh, onda, mi nakon što se rodilo prvo dijete... Otvor, dobio sam ponudu da radim u glazbenoj školi, da predam tamburu, ono što cijeli život sviram. A paralelno je razmišljao o tome kako neće moći cijeli život vikende svirati zbog djeca krenu u školu. Pa to je ipak I ono od niko, od niko dođe taj ono, prijedlog da počnem raditi u školi i ja rekao pa ajde, ne mogu to odbit. I, i, onda, i onda, se, onda se otvorila akademija za tamburu na, na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku. I tu isto na nagovor mog kolege i voditelja glazbene škole, pa daj, ajde, ima mjesta, prva, prva generacija, daj, ono, treba će ti to, ako se sad se tek akademija otvorila po prvi put u povijesti za tamburu, znači, kroz godine će se pojaviti dosta diplomiranih tamburaša, pa nećeš moći ostati raditi, jer će biti ljudi sa strukom, sa papirom, ne? Ja, Kornelija, oču, neću, jel mogu, ne mogu. A Kornelija situacija... rodila drugo, ne da ja sam, ja sam ne, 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 rodila pe, petru a ostala, bili smo, bila si trudna na, na meri na drugo da i ono da. F, ajde, ajde, nekako ćemo ne tako da moja karijera je mislim karijera Kre, meni se kretalo sve normalno dok, dok recimo njoj je bilo taman krene pa, stane. pa ništa gasi sve pa, pa ispočetka taman krene evo, evo meri ne i onda Zapravo Tako da. da je bilo, njoj je bilo puno drugačije. Ja sam zapravo, ok, kad sam ostala to uh, ipak trudna na prvo dijete i kad sam rodila, uh, bila sam svjesna, dobro, pa on radi popodne, nekako ćemo se kombinirati, ja ću raditi ujutro studije ili nešto. Naši rasporedi su dosta uh, prilagodljivi, jel? I, ovaj, ali sam onda brzo ostala trudna na drugo dijete i... I čak sam i to nekako planirala da ću ja ono raditi i da će to sve normalno teći. Ali onda se dogodio Josip. Ja sam na Josipa ostala trudna kad je meri imala tri mjeseca samo. I tu sam na neki način počela malo se boriti sa gospodinom, tu mi je baš već počelo grubo zvuči prestat pas, prestalo mi je pasati toliko djece jedno za drugim, trebaš ti njih nahraniti, treba paziti na njihovu emociju, na, na njihove emocije, na uh, potrebu za kon, fizičkim kontaktom i takve neke stvari. I, uh, I onda sam i to sam prihvatila, nije mi to bilo problema, nego kako ću se oporaviti nakon. Tek, tek sam rodila. Ja sad opet još jedno dijete pa porod dojenje, porod, dojenje, oni svi mali. Pa dođe trenutak kada stvarno svo troje u isto vrijeme imaju istu potrebu i ti trebaš nekog zakinuti. I to je stvarno ono pitanje i ljubavi i živaca i svega i prepuštanja gospodinu neke stvari. Jednostavno, toliko toga mi ne stignemo odraditi, čak i kad se najviše trudimo. Tako da sam jednostavno opet morala iznova naučiti da prepuštam Bogu neke stvari. Da stvarno on, on će se pobrinuti za, za to dijete u trenutku kada ja to ne mogu. Naravno. Počele su i, i, i molitve te brzo potezne raske ako nemaš vremena za svijest i molit sat vremena a onda za vrijeme ručka, oni se svađaju ili nešto se događa, ti bože evo ajde molim te sad ovo ti jer ja fizički ne mogu. Ja moram nekakvu hijerarhiju postaviti. I jednostavno moramo biti svjesni koliko smo zapravo mali i slabi u svemu tome i onda će gospodin to odraditi baš kako treba. Iz situacije da mi je rečeno da ćete jako ostati trudne, teško ostati trudne da. Do, da. do situacije da je troje djece jedno za drugim. Kako ste jakšo nalazili vrijeme jedno za drugo? Zahtjevno to i fizički i emocionalno, iscrpljujuće. Kako ste čuvali vaš brak? K da. Onda kad su bile najmanji, kad je bilo najteže. Još uvijek su mali. Još uvijek su mali. Da, da. Pa, kako smo nalazili vrijeme? Vrijeme smo nalazili onda kad... U, u onim satima koje zapravo su nama poslije činili problem ujutro, ali mi, mi jednostavno smo tek, mi kažemo, mi smo počeli živjeti tek u deset na večer. Kad bi oni, kad bi odradili cijeli dan, onda bi sebi uskraćivali i san i sve i dosta dugo, dosta dugo, ja bih čak rekao, evo sad do ove nesretne pandemije. Pandemija nam je sad napravila to da smo se uspjeli poravnat ono, nekakav naš bio ritam i to. Inače smo stvarno do, do, u tom cijelom razdoblju uh, uh, živjeli ono, malo, malo sna i puno ovaj aktivnosti. Navečer bi bilo naše vrijeme od deset do pola dva. <laughs> pola dva, dva. Ovo, a to, ta, Imali smo taj ritam još od, od tog posla našeg i, i, i ja i i dan danas taj posao radim, pa barem jednu, dve noći u tjednu na, okrenem na opačke. Uh, osim izuzev pandemije sada stvarno nas je ovaj, na neki način i dobro došla koliko god da je loša situacija, ali je, nama je konkretno dobro došla jer smo se stvarno uspjeli smiriti nekakav ritam u obitelji i naći vremena za, za sebe, za djecu i i bio ritam si posložiti malo i tako. Dobro, ovo je zanimljivo o čemu govorite. To znači da zapravo vam trenutačno ništa puno ne nedostaje, a opet živite jednim smirenijim načinom života. Dakle, moralo nas je nešto izvana prisiliti da shvatimo da možemo i smanje živjeti. Nekako čini mi se kao da nas život melje, a da mi toga nismo toliko ni Da. da ja, ja se apsolutno slažem s tim da jednostavno čovjek kad stane, i vidi što sve nije potrebno za život, sad ti koliko je zapravo malo potrebno. Kad, smo, kad je počela ta prva strka oko korone, znači mi smo otišli, Bogu hvala, Sveti Josip nam je izmolio hvar, otišli smo, njegovi roditelji imaju kuću dole. Mi smo do na, na, na dan Svetog Josipa odputovali dole i um, iako nam nije bilo sve jedno, u tom trenutku, znate sami, to je sve izgledalo, Bože, na šta će naš život sada ličiti? Mi spremamo stvari i odlazimo negdje gdje tamo nemamo ni svoj posao, niti uh, jednostavno imamo, da, imamo gdje živjeti, ali od čega ćemo zarađivati Da li mi idemo tamo na mjesec dana ili će, ćemo mi za ostati tamo. To je tako izgledalo, ja mislim, u, ljud, u, u svim ljudskim glavama u to vrijeme. I kad smo došli živjeti tamo, prvo smo, nam je postalo vrlo jasno da nas je Bog zaštitio od potresa, jer tri dana nakon, nakon što smo mi otputovali je bio potres u Zagrebu. I tu smo stvarno Bogu zahvalni jer evo, on, ta djeca su toliko mala i kad sam gledala one slike sve, kako su se ljudi morali snalaziti, trčati iz zgrada, meni je to bilo, Bože, hvala ti, jedino što sam mogla reći u tom trenutku. I onda smo tamo živjeli par mjeseci, koliko je to? Skoro tri mjeseca. Skoro tri mjeseca I vidjeli bez čega se sve može. I bez auta, i bez... Ne znam koliko kila uh, uh, slatkiša i čega sve ne da bi se djecu zabavilo. Jednostavno, čovjek postane zahvalan na, na, na onom što ima i puno se bolje snalazi u tome. Pogotovo kad se dole podružiš sa lokalnim ljudima koji dole su se odlučili na živo dole ili, ili dole žive po, po defaultu. Vidiš koliko je život jednostavan. Ono, izađe, izađeš iz kuće, odeš u ribu. Poslije tu ribu, za ručak. Na večer opet odeš prošetat. Ono, ok, briga je, od čega će, od čega će se živjeti ako ne bude turista, ovo, ono. Ali opet, ono, vidiš kako je stvarno... Lišeni su tog stresa nekog. Da, koji mi tu imamo, da. Kako su djeca reagirala? Ma, jo, evo, sad svaki dan Uživan. pričaju. I sad pričaju svaki dan o tome i kad ćemo opet ići na hvar. I... To su bi... Mama i tata su stalno bili tu. Stalno smo uh, se nešto no. igrali, pa smo išli malo vani šetati uz more, pa sve nekako slobodnije. Mama i tata ne moraju nigdje ići. Jednostavno je sve tu. Dobro, no. on, ti si radio, da, ja sam radio si od doma, da. ali imao je određeno vrijeme, sad tata ide radit. Dole nemojte me dirat, a mi smo se nekako gore ono... Njima je to bila na neki način avantura. Iako su to lijepo primili i zapamtili ja to znači da bi to jedanput u životu možda mogla biti i budućnost pa i razmišljali smo doslovno smo o tom razmišljali tamo ali opet vratiš se u zagreb u svoju neku kvalitećinu, među svoje društvo među... ipak je tu društvo ekipa neke, neke naše molitveni krug ljudi koji su, su nam bliski imamo baš bogu hvala stvarno smo blagoslovljeni sa društvom koje ima Uh, po dvoje, troje djece uh, i svi se nekako tu zajedno družimo i pričamo o nekim svakidašnjim problemima. Tako da s te strane bi nam jako falio zapravo život u Zagrebu. Ali ko zna? Ko zna jednog dana... jednog dana. kad ćemo biti stariji. Ja nemam zapravo da. ništa protiv. Ko zna što na život nosi stvarno? Ono. Odlučili smo stvarno sve više i više ne planiramo nego idemo pa... Ja sam to jako ozbiljno shvatila. Ja još možda nisam, ali... Sad kad ste spomenuli krug ljudi koji isto su evo, otvoreni životu, kako ste se hrabrili u tim nekim situacijama? Odlučili ste da Bog ima posljednju riječ u vašem braku i po pitanju života koji vam daruje u ovim nekim trenucima kad nije bilo planirano i nije baš bilo ni dobro došlo. Kako ste to prihvaćali, kako ste zahvaljivali, kako ste pronašli ljepotu? Pa, kad vidiš da, da nikome nije baš uh, lako, bez obzira, možeš imati jedno dijete. Uh, i jedno djete i imati, jednostavno, biti nespreman za to. Uh, a opet i sa, sa, sa troje djece. Jednako, jednako je teško. Baš se sjećam kako mi je prijateljica rekla. Znači, kad sam ostala trudna, mislila sam joj, Bože, kako ću? Kad je došlo drugo dijete, joj Bože, kako ću. Dođe treće. Joj Svaki put je zapravo taj neki vapaj. Ali ja mislim da je to zdravo. Zapravo čovjek sam sebi posvijesti da, da, se nek, da neke stvari moraju događati, da se mi ne bi previše ovaj, um, opustili u životu. Eto, ja vjerujem da nama Bog dao te troje djece jer nam je puno toga zapravo jako lijepo i posložio. A društvo, jednostavno, hrabrimo se, svaki dan se gledamo. I jedan je dobre volje dođe u park, dru drugi je baš ono totalno down, pa vidiš da zapravo si ti jučer to isto prošao i samo ono budeš tu uz tu osobu i čekaš kad će opet se tebi dogoditi i, i, i zahvaljuješ Bogu što si izašao iz toga i tako nekako u krug ide. Koliko vas je promijenila činjenica da ste postali evo, i otac i to je troje dječice za sad? Puh, to je mi ovako teško pitanje. Koliko me je promijenilo? Pa, pa ja, možda sam ja takav tip, valjda, da ja prihvaćam Ida. zadatak. Ajmo to tako nazvat. I nema, nema tu šta sad, tu sam, tu, tu sam, di sam, evo sad, jedno, drugo, treće. Treba to sve nekako, treba pomoć ženi, treba, treba održati uh, familiju, da, da ono, da bude sve u redu, da, da je, ne znam, ja evo. Ali velika radost? Radost je golema, stvarno. Radost je golema i jednostavno do sad kada razmišljaš šta drugo čovjek u životu, koji drugi smisa opće čovjeka, mislim svaka čast ljudima koji ispašavaju svijet, ne znam, karijeristima ovakvim, onakvim, bez kojih možda ne funkcionira sustav ili, ali stvarno uzdizati obitelj i odgajati djecu, pa to je onak neka glavna misija koju bi trebali, koju bi trebali najviše ulagati svog vremena i strpljenja i živaca i znanja. Mislim da je to ono najbitnije što trebamo živjeti. Ne? Obitelj je stvarno temelj društva. Da. I neke, neke obitelji ne mogu imati djecu, ali nađu, ja sam sigurna da svaka obitelj može naći neku tu točku preko koje će stvarno doći do radosti. I ovaj, nama je Bog podario prekrasnu djecu i mi smo zahvalni na tome. Tako da jednostavno ono što možemo dati se potruditi da ta djeca izađu iz naše obitelji kao ostaloženi normalni ljudi koji su, koji ljube Boga. Eto. To je zapravo najvažnije. Evo ja samo još jedno Pitanje pri kraju, nekako uspjeli ste se upoznati u tih godinu i tri, četiri mjeseca prije braka dovoljno da odlučite evo, živjeti do kraja svog života zajedno. Kad dođu nekakve teškoće u braku, onda zapravo vidiš ovu neku drugu stranu čovjeka s kojim si odlučio provesti u života. Međutim, kad dođu djeca, tek onda vidiš sve one svoje, sve one svoje slabosti, sve one mane. Kako se on nosi s tom novom slikom o sebi? Neke stvari nisi ni znao o sebi do je, je je definitivno djeca. ja se stvarno djeca stvarno svašta izvuku iz čovjeka i ja mislim da je zapravo naj, najbolje rješenje um, po mogućnosti tu večer a kad se dogodi ne znam neka svađa teško, teško emocionalno neko stanje um, to iskomunicirati odmah sa supružnikom. Meni je to stvarno se pokazalo kao najbolje rješenje jer držati jedan, dva, tri dana u sebi nešto s čim se ni sam ne možeš boriti, eventualno postoji opcija za zakopati to negdje. ali opet će izaći tri put gore? Tako da je zapravo najbolje iskomunicirati, pokušat se u tom trenutku nekako zamrznut i na večer kad djeca zaspu i na kraj krajeva i djeci treba neke stvari posvješćivati i govoriti. E, što mirnijim tonom, ja znam, meni se stvarno zna dogoditi ako se ne mogu iskontrolirati, samo izađem iz te prostorije na minutu, dvije, tri, čisto da čovjek se poveže sa, sa, sa nečim drugim, da to nije baš tako sada, nego smo, mi hrpu puta reagiramo po našim nekakvim frustracijama i ranama tako da je zapravo bolje najbolje ono zamrznut se u tom trenutku nekako pobjeć od svoje brze reakcije i onda pokuša to uh, uh riješiti na, na, na nekakav miran način ja sam meni je prvo najteže ja sam temperamentna i to iz mene izlazi <laughs> u sekundi tako da stvarno se moram često puta pobjeći ali definitivno on mi puno pomaže u tome jer on po sebi, on je totalno drugačiji karakter i ima užasno puno razumijevanja i hoće poslušati i mene, a hoć, mene kad pričam o sebi, a hoće poslušati neke stvari koje i on treba promijeniti. Tako da... Ja ću pretpostavljam da neki vaši prijatelji još uvijek žive kao momak <laughs> nekim momačkim načinom života. Biste li se dolazili vam neka trenuci kad biste se zamijenili s njima? Pa ne, možda, možda ono kroz šalu se to spomenulo, ako tebi ili ne znam, ali to, ne, jednostavno čovjek zna da je došlo vrijeme za nešto drugo i, i mislim, Bogu hvala, bilo je kako je bilo, trebali, neke stvari su trebale biti, jednostavno, svako vrijeme nosi svoje i, ono, jed, na neki način smatram da stvarno treba čovjek nekad, Promjena je nužna svakom čovjeku i treba krenuti dalje i treba sazreti ostati na nekoj, na nekoj razini i tak živjeti zato što je to komfort ili neka ugodnost života nema, nema neku smisao. Nismo zato tu ono, ovo kratko koliko jesmo tih 70-18 godina, daj Bože. Da, da. <laughs> Ipak trebamo nešto ostaviti to ne. Evo došli smo do kraja. Hvala vam lijepa. Brzo je proletilo vrijeme. Ome, <laughs> Sviđa mi se ova misao, S njom možemo i zaključiti ovo da zapravo a mislim da smo najviše svoje djeci ostavili ako ih, ako ih naučimo ljubiti Boga i to naj, najbolje zapravo možemo naučiti svojim vlastitim primjerom. A vjerujem i osjećam da vi to tako činite i ustrajte i dalje u tome. Hvala lijepo. Hvala, vam i vama poštovani gledatelji na pozornosti lijepo vas pozdravljam do nekog našeg idućeg susreta nek vas prati božji blagoslovi i zagovor naše nebeske majke marije dojeđenje